Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobar vam večer u još jednoj bujci. Na nacionalnoj televiziji imamo voditelje koji se furaju na Mrleta iz Let 3, a zapravo sliče Simi Dubajiću, ali oni ne smiju zvati goste koje zove bujica. Zašto ne smiju, ne znam, ali večeras u bujici ekskluzivno gostuje dr. Darko Milinović, župan Ličko-senjske županije i bivši član predsjedništva Hrvatske demokratske zajednice, bivši ministar zdravstva i izabrani saborski zastupnik s izvornim mandatom u Hrvatskom državnom saboru. Doktore Milinoviću, dobro večer, dobrodošli u bujicu. Dobar večer, hvala na pozivu i pozdravljam sve vaše gledatelje kako u domovini, tako i u useljeništvu, jer bez simbioze tih dviju skupina naroda hrvatskog ne bi bilo ni hrvatske domovine. S ovim lijepim početkom pozdravljamo i našeg gosta u backstage-u, gospodina Kikaša koji nam je došao iz Kanade. A isto tako pozdravljamo i gledatelje koji će nas uskoro moći gledati putem televizije Velebit u Gospiću. Krenut ćemo malo neformalno s jednim pitanjem, gospodine Milinoviću. Pali ste s motora, koliko ste vozili? Da, bilo je to negdje u šestom, krajem petog ili početkom šestog mjeseca. Na Grobniku, bio sam sa prijateljima na Grobniku, a vozio sam negdje 190-200. I u jednom trenutku mi je taj oni koji se vole voziti na Grobniku s motorima, dakle skliznula mi je ta zadnja guma, valjda sam previše malo otvorio gasa, skliznula guma i došlo do... Nije padalo ni kiša, ni ništa? Nije ništa. Jeste se ozlijedili? Pali ste 200 na sat? Slomio sam. I u tom trenutku je bitno da je čovjek onako fizički spreman, a ja se uvijek i bavim malo tim sportom, držim malo do sebe i do zdravlja. I prije toga sam išao 2 do 3 mjeseca na edukaciju, dakle kako voziti motor pa i kako pasti. I uspio sam proći sa, samo evo ovdje mi je ova metakarpalna kost pukla na 2 dijela, imam i sad pločicu, ali sad dobro, bio sam neki dan ponovno na Grobniku, prvi put nakon pada. I opet ste se vozili s motorom. Pa. I nema straha kad jedan put padnete? Da, nema, da će opet... pa ne, prije svega uvijek se vraćam tamo gdje te srce zove. Tako ću se vratiti i u Hrvatsku demokratsku zajednicu, moje pitanje. I ovdje je uslijedio pad zapravo, zamislite, ali prije toga poruka za direktora Z1 televizije, Neno, na Grobnik iti ne s motorom. Ali dajte mi reći... sve bajkere u Hrvatskoj, poglavito moje prijatelje sa motogrobnika. Uslijedio je pad i u HDZ-u, da, ja, nije? Nisam ja pao u HDZ-u. Aha, ja sam u HDZ-u na jedan totalitarno-komunistički način izbačen bez prava bilo kakvog glasa, bez prava obrane, bez prava da išto kažem, ne u svoju korist, nego da išto kažem u smislu istine koja, evo, nadam se da ću i u vašoj emisiji, tijekom emisije... Evo, hoćemo nakon uvodnog priloga, u ovoj emisiji nema cenzure, ponavljam i kao i prije nekoliko dana, svi ste dobrodošli i na vlasti, i u oporbi, svi možete doći u bujicu i 55 minuta govoriti pristojno o svim problemima i o lijepim stvarima. Idemo na uvodni prilog kolege Franje Josipa Primorca. Ovdje su mladi ljudi od 40 godina, 30, u najboljim godinama tražimo izbore u Gospiću. 3 puta nam odgađaju izbore, vrijeđaju ove ljude iza i to nećemo dozvoliti. Ličko-senjska županija od samog početka 90-ih najčvršća je utvrda Hrvatske demokratske zajednice, a župan Darko Milinović jedan je od najpopularnijih HDZ-ovaca koji uredno pobjeđuje na svim izborima. Trenutačno je župana, nositelj je izvornog saborskog mandata. Njegovo izbacivanje iz HDZ-a zato je izazvalo do sada najveći unutar stranački potres. Može li se njega izbaciti iz stranke? On se poziva na statut da su izbori krenuli, da je sve u proceduri? Može, to je na časnome sudu. Pa i sam poslovnik kaže kada se raspišu unutar stranački izbori, a oni su raspisani, kad postaje službeni kandidat,
ne može se pokrenuti stegovni postupak pred sudom časti i kroz to sam zaštićen. Dado Milinović svojim jučerašnjim nastupom nanio političku štetu Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Ja kao predsjednik stranke, a ni ostali članovi ovog užeg predsjedništva jednoglasno neće dopustiti da se u prenesenom smislu od HDZ-a radi cirkus. Milinovićevu kritiku Plenkovića i dolazak autobusima pred središnjicu stranke najžešće je kritizirao kontroverzni Lovre Kuščević, ministar kojeg sve glasnije članovi stranke, ali i šira javnost, nazivaju njonjom u rezervi. To je sramotno manipuliranje sa poštenim članstvom Hrvatske demokratske zajednice. S njonjom broj 2 ne slaže se stranački veteran i ratni ministar zdravstva, miljenik pokojnog Tuđmana dr. Andrija Hebrang, koji jasno osuđuje izbacivanje kolege Milinovića iz HDZ-a. Vrlo jednostavno tužan sam. Darko Milinović je jedan od najstarijih članova stranke. Proveo sam s njim stotine i stotine tribina radeći za HDZ. Darko Milinović je jedan od branitelja u HDZ-u. Dakle, to su dva krupna razloga prema kojem je on zaslužio razgovor. Ja nisam informiran i nemam nikakve informacije iz stranke da li su razgovori obavljeni, ali razgovora nikad dosta. Prije ovakvih energičnih postupanja, kako se prema njemu postupalo, treba razgovarati, razgovarati. To nas je učio i naš utemeljitelj dr. Franjo Tuđman. Mišljenje profesora Hebranga dijeli i Tihomir Dujmović i sam rodom Ličanin, koji izvrsno poznaje situaciju na terenu. Ko god šta misli o gospodinu Milinoviću, jedno je sigurno, izbaciti člana predsjedništva stranke bez mogućnosti da se on brani, i to još na telefonskoj sjednici, to je, neću reći nezabilježeno, jer na ovim prostorima je sve već viđeno i zabilježeno, ali to je zapravo jedan raskošni stalinizam. Po krodemoskopu Darku Milinoviću nakon sukoba s Plenkovićem snažno je porasla popularnost, dok je premijer uvjerljivo najnepopularniji političar u državi. Dr. Milinović je ušao među 10 najpozitivnijih. Stvar je onako idilična kao 50. godina u Sovjetskom savezu. Sve izgleda divno i krasno, a zapravo ništa nije ni divno i krasno, nego mediji jednostavno ne otvaraju sve one temate koje bi se trebali otvoriti. Milinović je dodatno razljutio Plenkovića kada je objavio da bi Kolinda Grabar-Kitarović bila idealna predsjednica HDZ-a. Ja sam uvjeren da će idući predsjednik ili predsjednica HDZ-a u prvom danu svog mandata reći, pozivam Darka Milinovića da se vrati u Hrvatsku demokratsku zajednicu. U slučaju da predsjednica ipak poželi krenuti u lov na drugi mandat, a ne na kormilo HDZ-a i vlade, može se nadati Plenkovićevoj opstrukciji. Slično miniranje od strane HDZ-a već je doživio dr. Andrija Hebrang. Tradicija je u mom HDZ-u da se radi protiv vlastitog kandidata za predsjednika. Primjer nisam samo ja, tu je primjer i Mate Granić 2000. godine i dalje da ne nabrajam. Hrvatska demokratska zajednica pod vodstvom Plenkovića skrenula je previše u lijevo, slažu se i Hebrang i Dujmović. Treba uvijek odijeliti vodstvo HDZ-a od članstva u HDZ-u. Članstvo HDZ-a je i pošteno i čestito i domoljubno i na terenu ćete vidjeti da stvari izgledaju bitno drugačije nego li elite koja predstavlja taj HDZ. Krizu unutar vladajuće većine dodatno je produbilo i nezadovoljstvo koje je demonstrirao gradonačelnik Vukovara Ivan Penava. Hebrang podržava i Penavu, isto kao i Dujmović. Ja naravno podržavam prosvjed, mislim da je to razuman i ljudski čin podržavati jedan takav prosvjed zbog besramne činjenice da već 27 godina nisu procesuirani, da imate gradove i gradove, stratišta i stratišta za koja nikada nitko nije odgovarao. Rat nije završen kad je spaljen posljednji metak, rat je završen kad je kažnjen i posljednji ratni zločinac. Na početku, prije nego uđemo u ovu vašu situaciju, ravno u glavu pitanje, gospodine Milinoviću, to ću pitati sve svoje goste do 13.10. Podržavate li vi prosvjed u Vukovaru i podržavate li inicijativu gradonačelnika Vukovara Ivana Penave? Apsolutno. Dakle, mi smo bili u kontaktu kada je on obznanio datum prosvjeda i premda u Plenkovićevom demokratskom evropskom HDZ-u, referirat ću se i nekoliko riječi na njegovu konstataciju, može li Milinović biti izbačen iz HDZ-a, on je decidirano odgovorio može. Točka, tu nema više razgovora i to je nažalost danas tako u HDZ-u.
a gradonačelnik Penava, moj prijatelj, je u istoj situaciji kao i ja. Dakle, njega je njegovo biračko tijelo koje ga je izabralo, tražilo da reagira na ovakav način. Isto to su napravili 300 članova Hrvatske demokratske zajednice svojim potpisom, žele ići u Zagreb i samo čuti odgovor na jedno pitanje. Kada će napokon biti izbori u Ličko-senjskom? Idemo na Liku. Kratko, hoće li branitelji iz Ličko-senjske županije, braniteljske udruge i drugi ljudi koji su povezani s vama, vi ste tamo utjecajan čovjek, ići autobusima u Vukovar? Odazvat ćete se. Sigurno da hoće. Iz ovoga priloga možda nije dovoljno jasno pokazano ili apostrofirano. Vidjeli ste kada sam imao jednu tiskovnu konferenciju u Otočcu. Dakle, još sam bio u član Hrvatske demokratske zajednice, tamo sam naišao na zatvorena vrata. A s menom na tiskovnoj konferenciji bilo je 15 ljudi, to je u onom drugom prilogu što ste pokazali, 15 ljudi zapovjednika postrojbi koje su djelovale na području Ličko-senjske županije. Gospić, Senj, Otočac i ostalih. Dakle, nas tamo 15 je bilo na tiskovnoj konferenciji i Branislav Šutić, sada predsjednik HDZ-a grada Otočca, je zaključao vratima meni i tim ljudima koji su branili i stvarali Hrvatsku, jer nije dao da uđemo u stranku i da održimo tiskovnu konferenciju. Došli su dati podršku meni tada kao kandidatu za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. I vi ćete ići u Vukovar. Zašto vam to spominjem? Zato jer svi ti dečki su već u kontaktu s menom i sigurno će oni i braniteljske udruge organizirati pohod ili odlazak u Vukovar i ja ću im se pridružiti. E sad dajte da vidimo. Tri puta su vam zabranili izbore. Kako je moguće da vam zabrani izbore netko tko je kritizirao Tomislava Karamarka i tadašnje vodstvo HDZ-a i rekao, citiram, stranka ne može biti taoc jednoga čovjeka. To je tada bio zapravo, sad vidimo, uvod u rušenje Karamarka, kasnije i vlade Oreškovića. Ne, tad je bio demokratski HDZ. Premda, dozvolite da se ja sa Tomislavom Karamarkom, i vi ste svjedok i hrvatska javnost je svjedok, i kada smo bili u kandidaturi, on i ja, i bilo je tu dosta oštrih sukoba, dosta oštrih polemika između nas dva u vrijeme predizborne kampanje. Nakon predizborne kampanje Tomislav Karamarko je pokazao svoju snagu. Rešli smo i jedan i drugi preko toga i radili u interesu Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, tada je gospodin Plenković rekao ne može biti HDZ taoc jednog čovjeka. Što mu se desilo? Ništa. Zato jer je tada, bez obzira što mnogi žele omalovažiti ulogu Tomislava Karamarka, ali tada je HDZ bio puno demokratičniji. Reću vam još jedan podatak. Dakle, ja sam spreman uspoređivati Andreja Plenkovića i Tomislava Karamarka. Tomislav Karamarko je od mene kao predsjednika Županijskog odbora tražio da ne spominje, da ne ide ad hominem, da bude kandidat za župana Ličko-senjske, jedan tamo naš ugledni član Hrvatske demokratske zajednice iz Otočca. Mi u Županijskom odboru smo smatrali da bi to trebao biti Milan Kolić i bio je. Dakle, Tomislav Karamarko, predsjednik stranke, tražio je od mene da bude, mogu i reći, Mario Barković, kandidat za župana, mi smo smatrali da bi trebao to biti Milan Kolić. I izglasali smo to na županijskom odboru mimo volje predsjednika stranke. Što nam se desilo? Ništa. Što vam se sada desilo? Dajte recite. Evo ga. Niste imali priliku ovako u nekoj emisiji? Nisam imao i priliku i ja ću to ponavljati i ponavljati i ponavljati kako se ne bi ponovno to desilo nekome u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Ponavljat ću do momenta dok se ne vratim u HDZ na velika vrata i to će biti sigurno. Za godinu, dvije, ali ću se sigurno vratiti u Hrvatsku demokratsku zajednicu. Za uvod. Izbori u HDZ-u grada Gospića, odnosno Ličko-senjske županije, trebaju biti u petom mjesecu. Tri dana prije izbora je donešena odluka da izbora neće biti. Dakle, mi smo već prikupili potpise, ušli u izborni proces. Ok, htjeli su isprovocirati, znajući da ja često, mislim da je dobro da političari često emotivno reagiraju, jer kad reagiraš emotivno, to znači da reagiraš iz srca. Kad prespavaš, onda reagiraš na način
kako bi bilo bolje meni. Ne, ja sam reagirao emotivno jer mislim da je to bolje narodu kojeg predstavljam, a predstavljam Ličko-senjsku županiju i uvjeren sam, izbačen sam iz Plenkovićevog HDZ-a, ali nisam siguran sam i vidim to po pozivima, izbačen iz srca, mnogih srca, 200.000 HDZ-ovaca koji pripadaju izvornom demokršćanskom HDZ-u. Dakle, u petom mjesecu, 3-4 dana prije, odgođeni izbori. 4.7. ponovno trebaju biti izbori za predsjednika županijskog odbora. Opet 5 dana prije toga su odgođeni izbori. Da bi sada 2.9. bilo treće odgađanje izbora iz samo jednog razloga. Zato jer ljudi koji su imali sastanke sa Gordanom Jandrokovićem, a zato sam ja mislio do zadnjeg trena da Andrej Plenković neće dopustiti takvu politiku, su rekli ovako, Andrej Plenković je spreman na sve da Milinović ne pobjedi na tim izborima. Je li, kao što sam rekao, to bi bio njegov prvi veći politički poraz, jel bi u HDZ, jel bi za predsjednika HDZ-a u Ličko-senjskoj županiji bio izabran ja, a to znači demokršćan, to znači čovjek koji je bio 28 godina u HDZ-u i to znači čovjek koji je bio do tada član predsjedništva, nakon što je Hasanbegović izašao, ja sam član predsjedništva sa najvećim brojem glasova, dakle prepoznat od ljudi i to bi bio njegov veliki politički poraz. Jedino da se to ne desi je ovaj nedemokratski... Kako su vas izbacili? Dajte recite ljudima. Ja sam bio u vrijeme Ive Sanadera u HDZ-u. Bio sam u vrijeme Jadranke Kosor, dakle u predsjedništvu. Bio sam u vrijeme Karamarka. Sad sam u vrijeme Plenkovića bio nikada. Evo i Andrija Hebrang je rekao nešto o tome. Da se samo malo vratim na Andriju Hebranga koje me zahvaljujem. I ja smo i on, pa čak smo ja i on imali nekakvih i nesuglasica oko zdravstvene reforme, ali sad se vidi da je to izvorni domoljub, HDZ-ovac i džabe bilo nekakve nesuglasine. Kada je HDZ u pitanju, on je ovdje korektno, iskreno rekao. I on je dva puta bio na časnom sudu, ali je imao priliku reći svoju obranu i oba dva puta se obranio pred Visokim sudom časti. A kako su vas izbacili? Dajte da narod čuje kako se izbacuje iz HDZ-a. Ja ne znam. Jer svi govore samo o SDP-u, da čujemo šta tamo rade. SDP je puno demokratičnija danas stranka u HDZ-u. Oni čak nisu izbacili ovu četvoricu što se bune protiv predsjednika stranke, nego su ih suspendirali na godinu ili dvije dana. To je još, možemo reći, puno demokratičnije. Pročitat ću vam ovo. Dakle, izbori za predsjednika HDZ-a su raspisani temeljem poslovnika od 7. studenog. Evo, temeljem poslovnika od 7. studenog 2016. godine. To su raspisani temeljem tog poslovnika izbori. U tom poslovniku se vrlo jasno kaže protiv članova HDZ-a ne može se predlagati pokretanje niti pokretati stegovni postupak pred časnim sudoma HDZ-a sve do završetka unutarstranačkih izbora. Sad vidite koliko je tu demokracije. Čak što više, članovi protiv kojih se vodi stegovni postupak pred časnim sudoma HDZ-a imaju sva prava člana HDZ-a što podrazumijeva pravo sudjelovanja na unutarstranačkim izborima, to jest birati i biti birani. Ovo je najveći, dakle, otkad je HDZ-a, najveći sinonim nedemokratičnosti. Znači, vi ste na telefonskoj sjednici izbačeni. Sad, zamislite, ja sam član HDZ-a od 4.4.1990. godine. U to vrijeme je negdje Andrej Plenković pisao svoj maturalni rad nešto masovni med, komunikacija preko masovnih medija, gdje mu je uzor bio marksizam i doajeni jugoslavenštine kao što je bio Kardelj. Dakle, on kada je pisao svoj diplomski rad, ja sam stvarao svoju domovinu i Hrvatsku. Koliko je vama u obitelji HDZ-ovaca, recite? Frapantan je podatak o vašem ocu. Koliko je bilo braće? Vi ste... Moj otac je imao 17 braće i sestara, a majka je imala 15 braće i sestara. Ja imam sad, ako govorimo o članovima uže moje obitelji. Dobro. Dakle, ja i supruga i troje djece, zet, da kusnem, ako Bog da uskoro ću postati djed, to mi će mi biti velika satisfakcija. Moja supruga ima 5 braća i sestara, otac i majka živi i njezini i moji. Dakle, i nas, dakle, uži članova obitelji ima 24. Svi su u HDZ-u.
A ovi vaši što su vas izbacili, kako on? Evo, pa neka Andrej Plenković kaže koliko je njegovih članova uže obitelji u HDZ-u. Svi su nas, 24, da vam samo ovo dovršim, 24 u HDZ-u kad su mene izbacili, onda naravno solidarizirali se, htjeli se solidarizirati s menom i rekli sutra vraćamo 23 iskaznice HDZ-a. Ja sam rekao ne. Ostajete u HDZ-u, HDZ se mijenja iznutra i nemate pravo izaći iz HDZ-a. Ali ispada da je Milanović bio u pravu kad je rekao za sadašnjeg predsjednika HDZ-a da je njemu mjesto u SDP-u zapravo. Da se on ja moram biti iskren, ja sam do zadnjeg dana vjerovao da Andrej Plenković neće dopustiti ovakav nedemokratski, duboko nedemokratski čin. Sad pogledajte, prije odluke časnog suda, kaže Andrej Plenković, može se izbaciti iz HDZ-a. Ili to pritisak na časni sud. Nakon toga ili prije toga dan Lovre Kuščević, ajde da nisam... Recite. Ne više čovjek koji pozdravlja kad ga nazovete Falja Nisu i Marija. Dakle, rekao je dan prije Plenkovića, rekao je ako treba Milinovića izbaciti iz HDZ-a, ja dižem svoju ruku. Dakle, je li to utjecaj na časni sud? Koji, by the way, kaže mi imamo veli sve papire koji nam dovoljno govore o Milinovićevoj krivnji i mi ćemo ga izbaciti. Bez da imate pravo reći jednu rečenicu. Dajte da vidimo kako, sad ćemo vidjeti jednu sliku. Vidjet ćemo, dragi gledatelji, gospodin Milinović će nam objasniti, režija neka pusti. Pučko učilište dr. Ante Starčević u Gospiću bilo je prepuno prije 10 dana. Ovo je trebala biti skupština najsnažnijeg temeljnog ogranka Hrvatske demokratske zajednice. Stotine članova je ovdje došlo i što se dogodilo, gospodine Milinoviću? Dakle, bio je izborni proces u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Grad Gospić ima 11 temeljnih ogranaka. U 10 temeljnih ogranaka su birani izaslanici za županijsku skupštinu. I ovo je trebao biti zadnji, 11. I nakon toga bi to sve trebao biti prazni demokracije i biti izbori za predsjednika HDZ-a, upravo ovi koji su odgođeni. Sad vidjeli ste ovdje 300-400 ljudi. Povjerenik je izašao na binu i rekao mi smo odlučili ovoga trenutka da izbora neće biti. I ovi svi ljudi, šta oni? To su ljudi kao i oni što su bili u Zagrebu. To su ljudi između 30 i 50, 50 u najboljim godinama. Oni traže motiv ostanka u Gospiću, u Ličko-senjskoj županiji. I onda im se odgovori na ovakav način, vređanjem. I šta, otišli su doma? Ljudi ostavili svoje traktore, kombajne na njivama. To su mladi ljudi, vidjeli ste u Zagrebu. To su ljudi 30-40 godina, 90-80% njih 30-40 godina. I ti su izbori naprasno prekinuti. Ljudi su došli na izbore i naprasno su prekinuti. Znate zašto? 10 ih je dovršio se izborni proces u 10 ogranaka, temeljnih ogranaka. I od 100 izaslanika, gospodin koji je kandidat Andreja Plenkovića, od 100 izaslanika, znate koliko je dobio? Niti jednog jedinog. A dajte da vidimo sad... I onda da se to prekine... Jasno, još jedan jasno. Ali dajte da vidimo, recimo u Varaždinu, HDZ nije jak kao u Lici. Ako za Ličko-senjsku županiju kažemo da je to utvrda HDZ-a, u Varaždinu baš i nije. Tamo su najslabiji rezultati. Ali sad ćemo vidjeti, dragi gledatelji, šta recimo radi Damir Habijan, predsjednik Varaždinskog HDZ-a, doduše u slobodno vrijeme. Ali podsjećam, to je onaj koji je prvi digao glas da treba Karamarka maknuti sa čela HDZ-a i on je jedan od simpatizera aktualnog vodstva. Naročito je blizak sa Gordanom Jandrokovićem. Ispričavam se gledateljima što nemamo titlove sa prijevodom. Ovo je bila Ekavica, ali s obzirom da gospodin podržava i Bajagu u Varaždinu, iako čelnik HDZ-a, pustili smo mu namjerno ovu glazbu da je on dobro razumije i vjerujemo da on dobro razumije tu glazbu.
Evo vidite, kupa se tamo u Bačvi. Znate onaj vic, danas je njegov red u Bačvi. Ali nećemo pričati vice, to voli general Glasnović koji je sad u Australiji. Ali šalu na stranu. Na presici u Gospiću rekli ste da je HDZ skrenuo lijevo. Mislim, i ovo je pokazatelj. Ajmo sad ozbiljno, čime to argumentirate? Ja mislim da je dovoljan samo jedan argument. Najprije idemo ovako. Pripremio sam ovdje jedan spisak. Dakle, HDZ je na prošlim izborima parlamentom imao 140 kandidata za Hrvatski sabor. Odnosno sa dijasporom 151. Pročitaću imena. Milinović, Miro Kovač, Ivana Maletić, Zlatko Hasanbegović, Bruno Esik, Milan Kujundžić, Anton Kliman, Davor Ivo Stier, Damir Jelić, Ivan Ćelić, Goran Marić, Ivan Šipić, Miroslav Tuđman, Milijan Brkić, Stevo Culej, Tomo Medved, Ivan Kirin, Željko Dilber, Damir Krstičević, Blaženko Boban, Ante Babić, Ivo Žinić, Pero Ćosić, Ivan Anušić, Josip Đakić. To su samo neki koje članstvo HDZ-a smatra da drži upravo tu desnu opciju unutar Hrvatske demokratske zajednice. Zašto sam njih 25, nas 25 nabroja ovdje? HDZ je na zadnjim izborima dobio 650.000 glasova. Ovi ovdje nabrojani, još tu ima istinskih demokršćana, ali zbog vremena nisam stigao, dobili smo 230.000 glasova. Dakle, 35% ukupnih glasova koje je dobio HDZ, 35% smo dobili nas ovdje, preferencijalni 25. I to su sve ljudi koji pripadaju tom desnom krilu ili desnom centru ili desnoj struji u desnom centru. Oni su ili mi smo iskorišteni na najgrublji mogući način za dobivanje glasova. Danas rijetko od ovih ljudi se nešto pita unutar Hrvatske demokratske zajednice. Idemo malo spomenuti 9. izbornu jedinicu, Perjanicu, svih uz 5. izbornu jedinicu, sa dubokim poštovanjem, Perjanicu gotovo svih izbora parlamentarnih. Sramota je da HDZ-ovci iz 9. izborne jedinice nisu zaslužili da imaju nekoga od svojih ministara u vladi. Dajte reći, koliko ima 10-a? Nemam ja ništa protiv 10-a, ali koliko 10-a ima ministara? Ne znam sad točno, tamo je Lovro Kuščević, tamo je Krstičević, je li tako? Ali i 10-a je poručila dobar izborni rezultat. Da. Dakle, isto je poručila tamo dobar premijer, izborni rezultat. Mislim, iako je iz prve došao, dakle, ali rodom, ajde. Rodom je tamo. Dakle, i 10-a izborna jedinica koju ja izrazito... A mislim, sve su jednako vrijedne, ali a ovo nije fair prema Lici, prema Zadru. To je, to je dio Splita, Šibenik, Zadar i Lika. Nijednog ministra. Dakle, a to su ljudi koji su zapravo najviše pridonijeli pobjedi Hrvatske. E sad, jedno pitanje za vas. Hrvatska predsjednica gospođa Grabar-Kitarović je imala onu sjajnu ideju o izmještanju svog ureda i tu je ona dala na značaju i vaše županije i mnogima drugima. Dakle, ona podjednako vodi računa o cijeloj državi, pa me sad zanima ovaj vaš ovo naklapanje, ali to nije više naklapanje, nije ni trač. Zašto ste vi rekli da mislite da bi ona bila dobra predsjednica HDZ-a i premijerka? Zato jer je istinski demokršćanskih načela ne baca ideologiju sa strane. Andrej Plenković je u jednom vjerodostojan. Kada je postao predsjednik HDZ-a, rekao je znam kud vodim Hrvatsku demokratsku zajednicu i rekao da ga ideologija ne zanima. Dakle, u stranci, ako te ne zanima ideologija, ako nećeš voditi svoju stranku ideološki u onom smjeru gdje većina od 200.000 ljudi pripada, onda nisi zavrijedio voditi tu stranku. I on je u jednom vjerodostojan da će riješiti HDZ ideologije, SDP se ne rješava svoje ideologije i danas je ideologija demokršćanstva i konzervatizma zapravo u Hrvatskoj napuštena. Tu se malo gura most u taj prostor, jer danas HDZ je lijevi centar, zapravo centar i lijevi centar. Dobro, imamo i Neovisne za Hrvatsku. Slažem se, malo sam oprostite, na njih zaboravio. Ali ajmo se vratiti vratit na predsjednicu. Da. Da. Ali zašto, pitali ste me zašto je danas HDZ stranka lijevog centra? Pa samo jedan primjer, uzmo Istanbulsku konvenciju. To je i ne treba dalje ići. Dakle, Istanbulska konvencija govori da je Andrej Plenković odlučio voditi HDZ prema lijevom centru. Točka. Tu ne treba više razgovarati o tome. Na način na koji je to napravio. Svi mi u predsjedništvu, ja još uvijek, vidite, ne mogu se oteti dojmu, ja kao da sam i sad u predsjedništvu,
Pa svi mi u predsjedništvu imamo svoj background, imamo svoje ime i prezime. Imamo svoje ime i prezime unutar Hrvatske demokratske zajednice. Ja sam gledao televiziju, dnevnik, gdje je Andrej Plenković rekao 8. ožujka, dakle na dan žena, 8. mart, rekao je HDZ će uputiti u Sabor ratifikaciju Istanbulske konvencije. Mi svi iz predsjedništva stranke smo bili začuđeni. I onda je krenule rasprave unutar predsjedništva stranke, umjesto obrnutim procesom. Jer da je krenulo obrnutim procesom, nikada HDZ u Saboru ne bi poslao ratifikaciju da se tijelo čuti članstvo Hrvatske demokratske zajednice. A kad me govorite zašto u centar i lijevi centar, pa dovoljno je evo pročitati samo ovih 25 ljudi. Čuli smo ih. Da. Dajte mi recite za predsjednicu, to me malo zaintrigiralo. Je li moguć scenarij da ona postane predsjednica vlade? Ne ulazim u tehničku izvedbu, kako bi na to reagirala baza HDZ-a diljem države? Ja sam rekao u jednom intervju, jednom tjedniku, prošli tjedan, da ukoliko bi se predsjednica odlučila na taj potez, da bi to bio početak kraja Andreja Plenkovića. Danas je predsjednica najpopularniji političar u Hrvatskoj, drži do svojih načela, drži do demokršćanstva, drži do crkve, drži do domoljublja i svih onih vrednota koje krase 200.000 srca istinskih HDZ-ovaca. A što bi se moglo? Čuli smo Hebranga u prilogu, ako se ipak odluči za drugi mandat. Mislite da će gospodin Plenković iskreno podržati? To sam ja i naglasio. Ne da mislim da će iskreno podržati, nek sam siguran da neće. I tu predsjednica dolazi... Mislite, obstrukcija? Da. Isto kao što je Milanović napravio Josipoviću. To i kao što je HDZ napravio Andriji Hebrangu. Znate gdje je Andrija Hebrang? Evo ga, odličan primjer. Znate gdje je Andrija Hebrang jedino pobjedio? U Ličko-senjskoj županiji. Zato jer su tamo istinski domoljubi, zato jer su tamo istinske Hrvatice i Hrvati i tamo su istinski HDZ-ovci. I Andrija Hebrang je jedino pobjedio u Ličko-senjskoj županiji. Zato jer ja nisam htio slijediti, doduše meni ni nije bio taj naputak, jer su znali da meni takav naputak ne može dati ni Ivo Sanader, ni Jadranka Kosor, ni bilo tko, jer ja sam vodio svoju politiku, politiku koju osjete, koji čute ljudi u Ličko-senjskoj županiji. Andrija Hebrang je pobjedio samo u Ličko-senjskoj županiji. I moramo sad na reklame, idemo brzo na reklame, vraćamo se za manje od 2 minute. Da, gledatelji, mislim da imamo još vrlo zanimljivih pitanja na koje će nam odgovor dati gospodin Milinović. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena te upalnih procesa. Saveznik za zdravlje vaše kože. CBD kapi je regenerirajuća mast od konoplje koji djeluju na razna kožna oboljenja kao što su psorijaza, dermatitis, svrbež, gljivična oboljenja. Vaš Herbal Therapy. Odobrila priroda. Posto strasti zaslužuje 100% ponosa. Mi nismo samo ukras, stvarno niste cool. Mi želimo ravnopravno. 50% uspješnih plasmana u olimpijskim sportovima postigle su hrvatske sportašice. Eto nas natrag u studiju. Naš gost je dr. Darko Milinović. Gospodine Milinoviću, koliko je izgledan vaš povratak u Hrvatski državni sabor? Vi ste nositelj izvornog mandata.
Još uvijek imam tu dilemu. Ja sam pobjedio u prvom krugu za župana u Ličko-senjskoj županiji. S druge strane dobio sam gotovo 10.500 preferencijalnih glasova na parlamentarnim izborima. I uvijek kada vi izazivate prijevremene izbore, a to bi bile u slučaju da ja odem u Sabor, bili bi prijevremeni izbori za župana, to ljudi ne prihvaćaju. Ja sam ostavio malo meni prostora za razmisliti, ali u tom trenutku da odem ovoga trenutka u Sabor, iznevjerio bi ideju mnogih ljudi koji su čvrsto uz HDZ i čvrsto uz mene. Tako do nove godine ću odlučiti o tome, ali moj povratak u Sabor se glorificira. Dakle, Plenković ima Sauhu, ima Ronka, vidimo sada. Dakle, na sceni je velika koalicija, tako da se ja vratim u Sabor ili ne, vlada je ova stabilna. Znači, vi mislite da priče o prijevremenim izborima su zapravo spin? Mislim, one su bile do jednog trenutka realne, onda su odgođene nakon ovog najave vukovarskog prosvjeda. Da. Koliko su realne te priče o prijevremenim izborima? Dakle, malo je su se pecunili sa Vukovarom. Jedino Andrej Plenković, opet kažem, je vjerodostojan znak, vodi HDZ, vodi ga u veliku koaliciju i nakon idućih izbora, prijevremenih, eventualnih prijevremenih izbora, jedino bi bila moguća koalicija, velika koalicija, stabilna vlada, velika koalicija HDZ-a. Kad kažem stabilno, to po mišljenju ljudi koji danas vode Hrvatsku demokraciju. Kako bi na to reagiralo biračko tijelo, recimo u Lici? To, apsolutno to ne bi podržalo. Ja mislim da bi to bio masovni egzodus članova HDZ-a iz HDZ-a kada bi se to desilo i plan Andreja Plenkovića, ja sam duboko uvjeren, je u tome. I zato možda da sam u Saboru i da o mojoj ruci ovisi parlamentarna većina, dobro razmislio, bili rušio, to je ipak HDZ-ova vlada, bez obzira na Andreja Plenkovića, to je HDZ-ova vlada, duboko bi razmislio, bili rušio tu vladu, jer rušenje te vlade znači ostvarenje cilja Andreja Plenkovića, velika koalicija, ja ne mogu za to dignuti ruku. Dobro. Posebno smo večeras izdvojili reklamu, jer je prva u ovoj sezoni, za novi broj Hrvatskog tjednika, jedinog oporbenog političkog tjednika u državi. Doma jedino. Hrvatski tjednik u novom broju otkriva neviđeni skandal. Po nalogu premijera Plenkovića, SOA tajno snimala Orbanovu kćer. Veliki intervju Velimira Bujanca uoči početka nove sezone Bujice. Ono što su za Europu migranti, za Hrvatsku su jugoslavenski ostaci. Sramotna pravosudna statistika. U hrvatskim zatvorima ima više branitelja nego srpskih ratnih zločinaca. Josip Radeljak ekskluzivno za Hrvatski tjednik. Idem do kraja u obračunu sa Srpskom pravoslavnom crkvom, sve dok Porfirije ne vrati moju otetu imovinu. Čitajte Hrvatski tjednik, sve drugo je manipulacija. Zašto se gospodine Milinoviću, gospodin Plenković svađa sa Viktorom Orbanom, mađarskim premijerom, vrlo popularnim čovjekom, čovjekom koji je popularan i u Hrvatskoj, koji dolazi kod nas na more? Što mislite, zašto ta svađa? Mislili smo kad je otišao onaj siroti Milanović da više neće imati svađu baš sa svim susjedima. Orban vodi jednu suverenističku politiku, rekao bi moderni nacionalist u mađarskim okvirima. Andrej Plenković se svađa s Orbanom vjerojatno iz razloga što se želi opet dodvoriti Europi i kao što neki špekuliraju za godinu i pol otići u Europsku komisiju. Mislim da su to jedni od razloga njegovog sukoba sa Orbanom i u tom dijelu je nevjerodostojan. Dakle, Mađarska i Hrvatska su evo, dvije zemlje partneri i trebali bi to tako i ostati u budući. Je li točno, čuo sam iz izvora u Lici, da ste
uoči cijelog ovog skandala, jer ovo je politički skandal prve kategorije, vi ste ipak bili član predsjedništva vladajuće stranke, dobili nemoralnu ponudu od premijera. Jesam. To je točno. Točno je. Kako je to išlo? Da ne prepričavam s kim sam razgovarao, jer ja želim ostati korektan i sada. Bez obzira što je toliko nekorektnosti bilo prije prema meni u izbornom procesu. Pazite, svi ministri su angažirani da dođu dati potporu Marijanu Kustiću, jer i to statut priječi. Dakle, moramo imati isti statut kao dva kandidata. Ponuda je bila sljedeća. Dva dana prije izbacivanja povuci svoju kandidaturu, daćemo ti opomenu, ali ti moraš povući svoju kandidaturu i ja na to nisam pristao. Znaju svi moji... Ko vam je poslao ponudu? Znaju... To je bila ponuda Andreja Plenkovića. Da, da. A ko vam je, mislim... Dakle, ajde, da barem ostanemo, pobliže nam recite. Ajde, da ostanemo. Pa ljudi koji su mu najbliži njegovi suradnici, među tri najbliža suradnika. Ajde da ostanemo korektni u tom smislu. Dobro. Da ne govorim o kome se... radi. Dakle, ja sam mogao ostati predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Ličko-senjske županije još prije godinu dana kada sam se usprotivio određenoj politici vrha HDZ-a prema Ličko-senjskoj županiji i HDZ-ovcima Ličko-senjske županije. Ja sam mogao ostati predsjednik županijskog odbora, ali pognute glave. To nisam htio i na to nisam pristao, jer ja mislim da sam ja, kao i mnogi drugi, puno dao za HDZ i za Hrvatsku. Idemo sad vidjeti... Što se danas događalo u Hrvatskom državnom saboru? Bez komentara, Bruna Esih žestoko po premijeru, njonjo se, naljutio se. Ajde da vidimo. Poštovani gospodine predsjedniče sabora, poštovane gospođe i gospodo ministri, poštovani ministre Kuščeviću, hvaljen Isus i Marija. I poštovani gospodine Plenkoviću, vama upućujem svoje pitanje. Dakle, gospodine Plenkoviću, dvije godine su prošle. Dakle, u ovom koalicijskom i vladajućem bučkurišu gdje je osnovna značajka bila prijevara birača. Ipak postoji nešto u čemu ste ipak uspjeli ostati dosljedni, da kažem vjerodostojni, a to je vaš stav o narodnim referendumima kao produktu neinformiranosti građana i zastrašujućoj volji većine. To podsjećam na neke vaše izjave povodom Brexita u Britaniji ili referenduma zbog Lisabonskih ugovora u Nizozemskoj i Francuskoj. Za pretpostaviti je da se ministar Kuščević samo jednako brine poput i vas s tom građanskom zastrašujućom voljom, a koja je usput, budi rečeno, upravo njega i dovela na vlast i na ovo mjesto gdje sada sjedi, za razliku od mnogih drugih ministara koji sjede ovdje ispred nas zastupnika. Dakle, po vašem naputku od te ugroze on vjerojatno samo pokušava zaštititi vašeg strateškog koalicijskog partnera, odnosno SDSS Milorada Pupovca, Vojislava Stanimirovića i Đorđa Čurčića. Međutim, gospodine Plenkoviću, volja naroda iskazana je s preko 404, odnosno 406 tisuća potpisa na zakonom predviđen način i bez obzira na vaše unutarnje demone i strahove, demokracija se ne može vječito izigravati jer onda ona, složit ćete se, zapravo to i nije. I gospodine Plenkoviću, konkretno pitanje, a s obzirom da ste vi i ministar Kuščević imali više mjeseci Hvala kako biste lijepa. O tom pitanju vječali, odgovorite, dakle, konkretno, koliko nas dugo još misliti držati taocima vaše romansa sa SDSS-om? Recite nam konkretan rok, kada će se prebrojati potpisi i kada ćete raspisati referendum? Hvala lijepa. Molim vas da se pripremite drugi puta bolje, pa pitanje postavite u okviru vremena. Izvolite, predsjedniče vlade. Što se tiče ministra Kuščevića, vlada je donijela zaključak, ministarstvo provodi posao, povjerenstvo od 7 ljudi postoji, izbrojat će se i provjeriti svaki potpis.
Gospodine Plenković, evo nažalost moram ustvrditi da ste doista bili prozirni. Ja sam točno znala što ćete reći. Dakle, moram vam reći, uopće me ne zanima što mislite o meni osobno, mom radu, mojoj stranci, jer da sam željela nešto o tome čuti, ostala bih u klubu Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, ja mislim da ćete svi skupa Boga moliti uskoro da nas doista i nema, a ne samo Gordana Jandrokovića, da nam spriječe dolazak na Vinkovačke jesene kako biste mogli u miru zaplesati šokačko kolo. Ništa. Ništa. Nula. Zero. Zero. Kako bi rekao vaš adjuan, kojeg vidim da voli govoriti, to je gospodin Hasanbegović, je li pobočnik ili ti dopredsjednik stranke koji je pobjegao. Nema ga, evo. Sabor se ponovno sastao, a njega nema. Ima vremena za orkestrirane pitalice i emisije u posebno scenaristički pripremljenim nastupima, ali za Sabor vremena nema. Kad već pitate, kolega Zlatko upravo odgovara novinarima na one vaše paranoje od jučer da mi stojimo iza nekakvih teških nacionalnih pokreta usmjerenih upravo protiv vas. Kolega Glasnović u Australiji i HDZ rapidno gubi potporu. Pa evo, pozvani smo mi, a ne više netko iz Hrvatske demokratske zajednice. Ukoliko mislite da je ovo smjer koji će vas odvesti prema novome mandatu, samo izvolite, evo, raspišite izbore, ja vam bacam rukavicu, budite muško, ja ću biti žensko. Dakle, molim vas malo poniznosti. I u HDZ-u niste centar svijeta i tu ste samo u prolazu. Znamo da je bilo vaših prethodnika kojima su isto čuvali leđa, a kasnije su ta leđa bila puna noževa. Dakle, ja vas evo osobno, poznajući vas, a i vaš nekakav, rekla bih, životni habitus, mislim da niste osoba koja je spremna za valjanje u blatu. Dakle, pripremite si padobran. A to si možete pripremiti upravo na način da poštujete napokon volju naroda, da ih napokon čujete, da raspišete taj referendum. Naravno, prethodno prebrojite glasove. Hvala vam lijepa. Kolegice Esih, ne bih inače komentirao, ali spomenuli ste mene i nekakvo zabranjivanje dolaska u Vinkovce. To sam čuo, to je jedna gnjusna laž koju je izgovorio gospodin Hasanbegović i vi ju sada ponavljate. Dakle, u svojem političkom radu služite se najobičnijim lažima i to neću dozvoliti jer se radi o meni. To je jedna najobičnija neistina. Sram vas bilo. Kao i uvijek britka, lijepo izgleda, ko Julija Timošenko, samo s drugčijom frizurom. Da. I onda, znate, onda malo to, onda je, Plenki je ljud kad mu takva mačka malo prigovara. Ovo je odnos i prema ženi. Aha. Ovo je odnos i prema ženi. Dakle, žao mi je što tu nije prikazano, a ja sam slušao kad sam dolazio u ovaj. Ne, znate šta, ovo je naš kolega Petrović, to je pripremio, ne možemo sad 10 minuta. Mi smo ovo, držali smo se bitnog, bitno je referendum, ovo nebitno nismo. Ovo je profesionalan prilog. Bruna je tu potpuno u pravu, ali ima jedna rečenica koju su trebali vaši gledatelji diljem Hrvatske svijeta vidjeti. Kada je Andrej Plenković rekao da su je hvalili mnogi, da je zato stavljena na listu i da je njega razočarala i da sad ponovno sastavlja liste da ona ne bi bila na listi. Koji je to sustav vrijednosti, koji je to sustav vrijednosti njeguje Andrej Plenković? Ako je Bruna Esih Andreja Plenkovića razočarala, mene je očarala. Ja bi uvijek imao na svojoj listi ili bi ja bio na njeznoj listi da je u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Ali pozivam u ime znači, obitelji. Njemu ne znači ništa pozivam, 10.500 glasova koje je ona dobila. Ne, da. Ne, pa ništa. Ja sam neopterećen političkom funkcijom. Ja sam kada su se sastavljale liste Hrvatske demokratske zajednice u 9. izbornoj jedinici, tada je Andrej Plenković htio da troje ljudi iz Zagreba bude na listi u 9. izbornoj jedinici. Ja sam rekao, ako to tako ostane, ja neću biti na listi. Jer ja zastupam 9. izbornoj jedinicu kao i nas dole 14. I onda je htio nasamariti Miru Kovača, staviti ga iz Zagreba na listu u 9. izbornoj jedinici. Birači su to najbolje odgovorili. 12.000 preferencijnih glasova Miri Kovaču. Ivana Maletić nije na taj njegov spin htjela prihvatiti ili nije zagrizla i rekla je ne, ja neću u 9. izbornoj jedinici biti, ja živim ovdje u Zagrebu, a 9. izborna jedinica ima svoje narodne zastupnike. Ali pozivam u ime obitelji da upute dopis Povjerenstvu za sukob interesa,
politički tajnik Hrvatske demokratske zajednice, koji ispunjava naredbe Andreja Plenkovića, je dobio naredbu, vjerojatno ćemo toga biti svjedoci, da potpisi ne važe. Dakle, politički tajnik HDZ-a kao ministar provjerava potpise. I to bez prava nadzora. To je tipični sukob interesa. Kako mi se dobio je zadatak da... napraviti, staviti političkog tajnika, ministra, da bi sutra odlučivao o... A kako mislite ovo dobio je nalog da potpise proglasi nevažećima? Ja mislim da je u uskom krugu dijela vodstva Hrvatske demokratske zajednice donesena politička odluka. Da potpise će se proglasiti nevažeći ili nedovoljan broj. Živi bili pa vidjeli, volio bi da se prevari. Spominjali su ples, šokačka kola, zabranu odlaska u Vinkovce i vi ste plesali. Dajte da sad vidimo, dragi gledatelji, ko bolje pleše. Andrej Plenković i Božo Galić ili dr. Darko Milinović i gospođa Jadranka Kosor? Sad, ja sam narodni. Recite. Ja sam narodni čovjek, volim tamburice, volim se veseliti, volim Thompsona, volim plesati. Premda naravno Zaličane kaže nisu baš oni vični plesu. I drago mi je, ovo je bilo vjerojatno iz Zadra za predizborni skup gdje smo tadašnja predsjednica i ja kao zamjenik za plesali htjeli pokazati da ipak tu vlada jedinstvo unutar Hrvatske demokratske zajednice. Ja kažu dobro plešem. Ali vjerojatno da je balet u pitanju, onda bi Jandroković i Plenković možda balet bolje plesali od mene, a ja ove narodne. Aha. A dajte recite ovaj... Ja tu malo aludiram i na politički ples. Šta mislite, tko će svoje otplesati na kraju? Ja mislim da je ovo labuđi pjev Andreja Plenkovića. Ja mislim da je samo pitanje vremena. Dakle, ja mislim da na idućim unutarnjostranačkim izborima velika većina demokršćanskog HDZ-a, a to govorim o biračima Hrvatske demokratske zajednice, će reći ne Plenkoviću. Zato sam rekao na početku one svoje tiskovne konferencije, ja sam, pitali su me kako se osjećam, ja sam ponosan što ne pripadam tom u ovome trenutku, ali izuzimam tu članove Hrvatske demokratske zajednice, nego samo dio, opet ne vodstva, nego dio vodstva koji naginje u lijevi centar. Ja sam ponosan što ne pripadam Plenkovićevom HDZ-u, ali sam ponosan što sam ostao u srcima mnogih HDZ-ovaca. A jesu li vas razočarali neki kolege, možda ministri, sadašnji, bivši? Kako su vas ljudi, jesu vas zvali, dali podršku? Je li vas neko razočarao iz ovog kruga koji se predstavlja kao konzervativan, a zapravo podržava jednu politiku koja to nije? Da, ljudi iz različitih razloga šute. I zato sam rekao ovo, ja sam se pobunio protiv te politike, dakle, kada su se sastavljale liste. Zbog te pobune ja sam mogao ne biti na listi. I ja sam na to bio spreman. Ja sam na to bio apsolutno spreman. Bio sam spreman prije mjesec dana, zapravo prije 9 mjeseci, na tiskovnu konferenciju gdje sam rekao jednom ministru, da ne spominjem, da sad ponovno ne otvaram tu temu, što mislim o njemu. Ja sam na to bio spreman bez obzira na moju političku poziciju. Ja sam bio spreman i spreman sam štititi interese Ličko-senjske županije, svih, a naročito i oni koji su članovi Hrvatske demokratske zajednice. I ja sam pokazao u svom političkom djelovanju 28 godina u HDZ-u da ne želim šutjeti ako se s nečim ne slažem. Što mislite, recimo, o reakcijama na vaš slučaj? Izdvojit ću dva ministra, Kuščevića i Horvata. Pa, ne znam... Bili se spustio, ali već kad me pitate, moram reći za Darka Horvata. Ja sam s njim proveo desetke razgovora gdje je on bio izrazito nezadovoljan politikom vlade i Andreja Plenkovića. Sad je postao ministar i sad vidim da kritizira mene. Mislim da je on dobar ministar i dalje ništa neću spomenuti. A Lovro Kuščević me je nazvao jednom i rekao, faljen Isus i Marija. Ja sam rekao, mislim da ti nemaš pravo tako pozdraviti.
I na kraju, zadnje pitanje za vas, gospodine Milinoviću. Što ako se, to sam pitao i prošlog gosta, pitaću i vas. Svi kažu velika koalicija. Što ako se dogodi slovenski scenarij? Dođu prijevremeni izbori, gospodin Plenković dobije 25-6-7% i onda SDP kaže ne, mi svi mali ljevi ćemo se ujediniti protiv HDZ-a, imat ćemo manjinsku vladu. I taj scenarij je moguće. Što se dogodilo Janezu Janši u Sloveniji? Moguće i taj scenarij, ali sjećajući se Zorana Milanovića kada je rekao da ga čudi što radi Plenković u HDZ-u, da bi on pripadao liberalnoj struji SDP-a, onda mislim da je ova vaša solucija na klimavim nogama. Ja mislim da bi ipak došlo do velike koalicije HDZ-a i SDP-a i to bi bio propast HDZ-a i to bi bio veliki raskol unutar Hrvatske demokratske zajednice. I kao što je Bruna rekla, bacila je rukavicu pa nek raspiše privremene izbore, a sad ovoga trenutka sam ja nezavisni, a onda bi se i mi valjda nezavisni i uz neke političke opcije znali organizirati i mislim da bi biračko tijelo Hrvatske demokratske zajednice pozitivno reagiralo na jednu domoljubnu demokršćansku listu koja bi bila predstavljena na parlamentarnim izborima. Gospodine Milinoviću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vam. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, za kraj najavljujemo ekskluzivno u petak gost Bujice biti će gospodin Nikola Kajkić, predsjednik Nacionalnog sindikata policije MUP-a RH, koji će po prvi puta u javnosti iznijeti šokantne dokaze o svemu onome što se događa u Vukovaru i o svemu onome što se tiče nefunkcioniranja institucija Hrvatske države koje bi se trebale baviti istraživanjem i sankcioniranjem ratnih zločina. Što se pak tiče scenaristički dobro pripremljenih emisija, ja pozivam ponovo gospodina premijera koji je već gostovao u Bujici kao kandidat za zamjenika predsjednice tada HDZ-a gospođe Kosor. Neka dođe u Bujicu u jednu unaprijed scenaristički dobro pripremljenu emisiju. Doviđenja.